Korona kriza je situacija koju jednostavno nemamo do sada ništa usporedivo da bi se mogli iskoristiti neke parametre i vidjeti što se može očekivati ili predviđati. Ono što mi možemo učiniti je usporediti se sa drugim zemljama. Dakle, ne možemo mi kriviti, naravno, vladajuće za koronu i ono što je ona prije, ali mi možemo porazgovarati o tome gdje su izgubljene one godine prije korone, zašto Hrvatska nije učinila dovoljno, razvila se dovoljno i gdje su mi danas u odnosu na druge zemlje u Europskoj uniji. To je problem. Dakle, mislim da je ovo jedna situacija da se raspravi kako dalje. Mi smo bili inicirali raspravu o ukidanju obveznih davanja za Hrvatsku gospodarsku komoru. Sinoć opet u sitne noćne sate otišla rasprava o ukidanju obveznih davanja za Hrvatsku obrtničku komoru. Ne radi se ni o kakvom dokidanju institucija. Te institucije na dragovoljnoj bazi jako dobro funkcioniraju u Sloveniji, pa najviše. Dakle, u situaciji gdje je prigušeno gospodarstvo, gdje sada vidimo opet da će se usmjeravati gotovo isključivo prema javnom sektoru sredstva koja će se dobiti, svjesni da nema razvoja Hrvatske bez razvoja poduzetništva, želimo ga maksimalno rasteretiti prije svega od parafiskalnih nameta, čiji broj je oko 500.